Stai, te rup. Nije, samo je brzo. A dakle... Excuse me, you have World Record in Mathematics? Yeah. Oh, congrats. Ej, malo Dilma, svjetski rekord. Svaka mu čast, Ovo je Magic, ja? Master, 2,5 sekunde, ja mislim. Nema veze. Volim ja snimat. Ovo je koji hoću. Nije smiješno. Ne samo Grab it minuta. On i on. Možda kako god slaga, biš da je sudac ide i da vidi kocku. Neću da slavi. A? A ti skaj Vito? Da, pravi mu se javlja. Sorti. Tako se zove u kodu. Di? Kodu. Dobro. Bravo. Svaka mu čast. Ovo mi je pretvorao. Da. Ajde da mi... Dobro ti ide, ajde. Bolje nego prošlo, 100%. Ajde, neš dobit njam pop. Te tu sad ti snimaš? A? Ovako, lijepo na mjestu te ruke. Neću, ne znam ja tu kako štiti. Ne znam ja to nije ovaj utakmica. Staneš tu i ovako ruke. Na more, puno sad ću tu pristup polovi. Ще трябва казвам. Добре. Ей. Ja čekam samo kad kaže on.
mi najdraži dio tekme?